Pa evo, Filip i ja radili smo to i prije 2 godine u Španjolskoj i sigurno da to je jedan poseban osjećaj, to je ono zbog čega se baviš ovim sportom. Na kraju krajeva to je jedna velika nagrada i Zagrebu kao klubu i našem treneru i svima nama za jednu uspješnu polusezonu i još jedan dokaz da se dobro radi. Osjećaj je naravno lijep biti u ovakvom odabranom društvu, kao što je hrvatska reprezentacija, postići prvi gol je izvanredno i nadam se da ću opravdati očekivanja. Pa je, evo napokon put, evo mogu tako reći stvarno, i taj umag je, sve se nekako odužilo u glavama i ova 2 dana u Zagrebu zbog sponzorskih obaveza i jedva čekamo sada da krenemo, da sletimo. I naravno tu prvu utakmicu, svi imamo visoka očekivanja, sigurno da neće biti lako, rezultati Austrije govore same za sebe na ovim pripremnim turnirima, ali eto mi znamo koji je naš cilj, koji je naš zadatak i tako ćemo ući u prvenstvo. Pa skupina nije laka, kao što možda vidjela da nema neke reprezentacije koja odskače osim nas, ali to su sve igrači iz vrhunskih klubova koji igraju vrhunski rukomet. Za Austriju, Austrija je odlična ekipa koja igra većina igrača u Bundesligi. Pa vidit ćemo, još ćemo se pripremiti, još ima par dana, detaljnije se pripremiti, nadam se da ćemo pobijediti u prvu utakmicu koja je vrlo bitna. Pa cilj je, evo čuli ste na presici, cilj je sigurno osnovni izboriti olimpijadu, ali mi u svojim glavama svi imamo nekakve želje, ali kažem, dogovor je da se ide utakmica po utakmica, prva je Austrija pa ćemo onda dalje gledati, a prvi osnovni cilj za sada je naravno biti prvi u grupi. Pa dobro, pio sam od Vinka, Coce, Ribar i mislim da sam dosta dobro odradio. Pa to je svake godine zanimljivo, svi smo to morali proći i onda znaš kako je njima kad su na toj poziciji, ali eto, to je uvijek jedna večera gdje ima nekakvih procesa, inicijacije i uvijek je dobro zabava. Da, nadam se da neću morat ponoviti. Pozivam sve naše građane, sve ljude koji nas vole i prate da to učine i naravno navijače Zagreba da to učine i sada kroz cijeli ovaj prvi mjesec da nas prate, navijaju, bodre, šalju nam poruke, pozdrave, potpore, budu uz nas jer samo uz njih ovoga sve to ima smisla. Pa evo, gledajte nas u što većem broju, navijajte i bit ćete nam podrška da idemo. Ejo, neki Daniels baby, šala, stay, u suradnji sa 24 sata, peace.